Možda misliš da si cool. Maybe you think you are cool. Lajkaš Facebook i drugo sve. You like Facebook and jada ting. Ali moraš još da surfaš mrežom. But you need more surfing use, man. Treba ti još da skontaš se. Take a time to understand. Šta će meni savjet tvoj? Ko da ja to nisam znala. Ametnica si. Ja ti super radim sve. Stvarno? Jer ja više nisam mala. Ekologija zapravo ima svrhu da širi svijest kako bi, dakle, svi ljudi se ponašali u skladu sa ekologijom. Ekologija je za mene zaštita prirode i zaštita ljudskog života općenito. Znači, ekologija ne utječe samo na prirodu, nego utječe na nas same. Posljedice onečišćenja okoline su te što se razvijaju mnoge bolesti, nestaje zdravog života. Kad štitimo okolinu, štitimo sami sebi. Pa, po mojom mišljenju, ekologija nije samo da jedan dan odvojimo kako bi obilježili dan ekologije na svjetskom nivou nešto. Po meni je ekologija nekako način života. Okolina se može čuvati tako da se mi sami brinimo o nju. Da ne bacamo, na primjer, smeće okolo toga najviše danas ima. Ja se bavim ekologijom na način da sve što uradim za sebe ostavljam čisto, ne bacam otpadke na ulicu. Da ne bacamo smeće, da ne bacamo čekove od cigara, da pomažemo i drugima, da volontiramo, da skupimo sve to, jednostavno da je ne trujemo, već da je održavamo čisto. Može se očuvati, znači, pošumljavanjem, raznim akcijama volonterskim, kako i najprije možemo početi tim da svak pokupi smeće ispred svoje zgrade, odnosno kuće. To je najbolji način da se krene u te akcije. Ekologijom se bave biolozi, ekolozi, znanstvenici i ljudi dobre volje. Ekolozi su jedna mala grupa ljudi koja želi dati savjete ostalim ljudima kako bi ih podučili i edukovali da štite svoju okolinu. Mladi nema nikakvog interesa za to jer to im ne predstavlja nikakvu zabavu. Najveći zagađivači su po mene tvornice koje puštaju otrovne kemikalije u rijeke, otrovne dim u zrak i tako. Hemijske industrije su to najviše, mada imamo sada ove najnovije hemijske industrije gdje se vrši zatvoreni tip proizvodnje, to jeste oni sve te otpadke recikliraju. I to je jedan od najboljih načina sprječavanja zagađivanja okoline. Najveći zagađivači su tvornice. Mislim da su najveći zagađivači planeta, auta. Prvo čovjek koji općenito zagađuje okoliš samim svojim ponašanjem, bacanjem smeća i nebrigom za svoju kuću i okoliš oko kuće, a i različite tvornice, automobili, motori i slično. Ljudi su ti homodestruktori koji to uništavaju zapravo. Samim tim govori da je sredina zagađena u 20. vijeku više nego u svim, znači dobu do 20. vijeka. Posljedice mogu biti u nekim slučajima i katastrofalne. Naprimjer, ako se ispusti nafta u more, može uginuti milijune riba. Jednom će nestati vode i nećemo moći piti, zagadit će se voda, tako i hrana i ostaćemo bez ičega. Zagađenost sredine jako utiče na ozon, kao što znamo, imamo mnogo toplote, mnogo zime, svega. Nastaju ozonske rupe što ugrožava naše zdravlje. Današnja voda ili današnja hrana je općenito previše zagađena, koristi se previše pesticida, previše štetnih tvari i konzervansa da to ne može biti normalna ishrana kakva je možda prije nekad bila, za koju mi danas i ne znamo. U mojoj domovini od prirodnih bogatstava najviše mi se sviđaju rijeke i planine. U mojoj domovini se najviše sviđa prvo svjež vazduh, pa tek onda čista voda koja se ne mora kupavati da bi se pila, nego možemo i česme piti vodu. Najviše mi se sviđaju šume, zelena polja i tako. Kao što kažu, vodit će se nekada i ratovi za pitku vodu. Stoga trebamo voditi računa o narodi i naraštajima. Ako mi želimo živjeti, znači, u našoj državi, mi trebamo je unaprijediti, trebamo je razviti u svim tim dijelovima. Bitno je, znači, radi naših potomaka da njima ostavljamo ljepšu, kao što smo mi od naših predaka to naslijedili.
i mislim da treba razmišljati o našoj djeci, o našim unucima u budućnosti.